Pozdrav prijatelji! Lanene sjemenke su odličan prirodni borac protiv mioma na maternici. Lanene sjemenke sadrže bioaktivne tvari, poput omega-3, koje značajno smanjuju upalu u tijelu. Lanene sjemenke se koriste protiv mioma, jer sadrže fitoestrogen lignin, koji smanjuje aktivnost estrogena u tijelu. Lanene sjemenke je najlakše samljeti i dodati ih u jogurt ili salate. Pišite mi odakle me pratite. Veliki pozdrav, do sljedećeg videa.